Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Dobar dan Hrvatska. Dobar vam dan. U posljednjih 10 godina broj oboljelih od dijabetesa povećao se za 150.000. Kako živjeti s ovom bolesti, kako se liječiti, kako pomoći oboljelima i kakvu sve ulogu u tome ima moderna tehnologija, saznaćemo na početku današnje emisije. A svaki savjet je dobrodošao, tako i odvjetnika Zvonimira Matića, koji je naš stalni gost u rubrici Pravni savjeti, u kojoj govorimo o neimovinskoj šteti. A u drugom dijelu emisije govorit ćemo o kulturi. Ona mora biti dostupna svima, a kako to učiniti kada govorimo o osobama s invaliditetom ili, na primjer, o djeci koja su rođena s poteškoćama u razvoju. O svemu tome u drugom dijelu emisije. A kraj emisije rezervirali smo za profesoricu Nives Opačić, koja je naša stalna gošća u rubrici Jezična analiza, gdje ćemo rješavati jednu jezičnu dilemu koju saznaćete, naravno, ostanete li s nama do kraja emisije. Broj oboljelih od dijabetesa sve je veći. Procjenjuje se da oko 425 milijuna ljudi u svijetu ima šećernu bolest u dobi od 20 do 79 godina. Čak polovica njih nema postavljenu dijagnozu i ne prima propisano liječenje. A što se Hrvatske tiče, statistike su također poražavajuće, tako da šećerna bolest predstavlja 4. najveći uzročnik smrtnosti u našoj zemlji. Kako liječiti dijabetes, kako pomoći oboljelima i naravno kakva je uloga moderne tehnologije, reći će nam naši današnji gosti. S nama su Ana Špoljarić iz Zagrebačkog dijabetičkog društva, dobar dan, te Davor Skeleđija, također iz istog društva i ujedno urednik portala nainzulinu.com. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala. Evo jedna zanimljiva konferencija bila je u Madridu, koja je zapravo spojila tehnologije i dijabetes. Pa možete nam ukratko reći o čemu se radi? Tako je. U novije vrijeme u stvari imamo, nazove to tako, jednu hiperinflaciju tih konferencija. Ova je vrlo specifična zbog dvije stvari. Prvo zato što je stvarno orijentirana na tehnologiju, a drugo, baš zato što je orijentirana na tehnologiju, privlači ne samo stručnjake u smislu doktore, nego i osobe s dijabetesom. Sve što se tamo događalo isključivo bilo posvećeno naprednoj tehnologiji, inzulinske pumpe, kontinuirani mjerači, neke nove terapije i tako dalje. Bilo je jako puno radova iz cijelog svijeta o dostignućima i istraživanjima koje su rađena, pa smo tako i mi iz Hrvatske isto imali rad u kojem smo predstavili hrvatski uspjeh u korištenju senzora za kontinuirano mjerenje glukoze. Znači, to je jedna vrsta znanstvenog rada u kojem smo u stvari pokazali i dokazali da konkretno djeca u Republici Hrvatskoj s dijabetesom praktički sva imaju pravo na korištenje senzora za bezbolno mjerenje glukoze i to na račun HZZO-a, to jest našeg zdravstvenog osiguranja. I to je uspjeh koji je Hrvatska ostvarila, koji je nevjerojatan i mnoge zemlje su praktički ljudi, izaslanici su nam čestitali i nisu mogli vjerovati da je to tako uspješno složeno u Hrvatskoj, da djeca mogu živjeti s manje boli, a i ostvariti potencijalno bolju samokontrolu zbog više podataka o njihovim glukozama. Sad, što se u praksi tiče, kakve su nove, ajmo ih nazvati, tehnološke stvarčice dostupne oboljelima od dijabetesa? Što se zapravo... Pa evo, ta tehnologija kontinuiranog mjerenja je sad toliko napredovala da polako dolazi sve više proizvođača na tržište, što znači da ćemo imati kvalitetniju opremu i niže cijene. Znači, to je način, do sada ste vi morali, ako ste želi znati svoju razinu šećera, to ste mogli mjeriti isključivo u krvi, tako da ste se upiknuli sa lancetom, bila je još uvijek jedna zgodna sličica, i onda ste dobili trenutno stanje. Ono što vi sada imate jedan senzor koji vam je konstantno spojen na kožu, to otprilike izgleda ovako, jedan od njih, ako može pokazati. Ovoga konkretno nema u Hrvatskoj, ali ima sličnih koji u Hrvatskoj postoje. Znači, taj senzor
sličan tome, koji je u potpunosti pokriven od strane zdravstvenog osiguranja, stalno mjeri šećer i konstantno to isporučuje u jedan aparat i mi praktički bez ikakvih problema možemo vidjeti kako nam je stanje šećera, možemo reagirati po tome, uzeti nešto slatko ako nam je šećer pao ili uzeti inzulina ako nam je skočio i ono što je najvažnije, naš doktor može kompletno stanje vrlo jednostavno vidjeti i može sugerirati još neke dodatne intervencije u terapiju. Koliko su ovakve stvari dostupne oboljelima u Hrvatskoj? Jeste li zapravo zadovoljni s onim što vam se nudi u liječenju ove bolesti? Pa mi jesmo naravno zadovoljni jer ipak pratimo tu svjetsku tehnologiju, ali uvijek kažemo uvijek može bolje, uvijek ima mjesta za napredak. Evo isto što je i kolega Davor spomenuo, dakle prije je bilo, znači mjerili smo, provjeravali smo svoj šećer u krvi uz pomoć aparatića, to je i dan danas naravno aktualno. Međutim, ipak pratimo taj trend ovoga u svijetu i nastojimo svoj šećer, odnosno svoj dijabetes ipak držati u nekim granicama. Vi također imate dijabetes, rekli ste mi, pa brojke nisu baš dobre. Evo, 150.000 novo oboljelih u posljednjih 10 godina. Zašto se to događa? Pa ovako, prvo, vrlo važno je razlikovati dijabetes tip 1 i tipa 2. Znači, većina podataka koje iznosimo i koje su u javnosti dostupne se u stvari odnose na oba dva dijabetesa, a prvenstveno na tip 2. Znači, ta brojka jako, jako raste. Razlog tome je... Možete evo za one možda koji ne znaju objasniti ukratko razliku? Pa ukratko smatra se da je dijabetes tip 2 uglavnom za njega kriv stil života koji je sjedeći, nekvalitetna hrana, puna slatkoga, puno ugljikohidrata, rezultira time da se ljudi debljaju. I postoje baš prilično ozbiljne istraživanja koja stvarno upućuju na to da je opseg struka direktno povezan sa razvojem tipa 2 dijabetesa. Znači, što veći struk, što širi struk, to više dijabetesa. Tip 1, s druge strane, njega ima neuporedivo manje, otprilike 10%. To je genetska bolest, odnosno ne zna se do kraja zašto se razvija, pa onda kažemo, ajde, genetika je kriva. To se razvija u praktički bilo kojoj životnoj dobi, nastupi bi relativno naglo. Uglavnom su djeca donedavno oboljevala, sad ima i sve više i više i starijih i tu si u stvari ne možete pomoći. U jednom trenutku vaš organ gušterača prestane izlučivati inzulin i treba ga nadoknaditi injekcijama, na primjer. Znači, s tom injekcijom se isporuči u tijelo inzulin i on djeluje tako da spušta razinu šećera. Ono što diže šećer je hrana. Znači, moramo balansirati hranom, inzulinom i fizičkom aktivnošću koja također spušta šećer i moramo ga držati u određenim razinama. Jeste li zadovoljni razinom liječenja dijabetesa u Hrvatskoj, općenito i cjelokupnim pristupom ove bolesti? Pa važno je napomenuti, svakako što se tiče razine liječenja, da puno toga ovisi o samom pacijentu. Znači koliko on sebe daje, koliko se pazi uz svu, naravno, evo, budući je danas riječ o tehnologiji, koliko tu tehnologiju koja je dostupna, znači opet govorimo o dijabetesu tipa 1, koliko je koristi. Kad govorimo o dijabetesu tipa 2, važno je opet osvijestiti što jedemo, kako jedemo, koliko jedemo, tako da doista to ovisi o samom pacijentu, a onda naravno i o njegovoj okolini i podršci koju prima. Nakon što se donese ta dijagnoza, da imate šećernu bolest, što je potrebno promijeniti u svom životu? Je li to samo prehrana ili nešto drugo? Pa ovisi kako smo do sada živjeli. Ako govorimo o tipu 2 dijabetes, velike su šanse da treba puno toga promijeniti, jer kao što rekao, osoba koja dobije tip 2 dijabetes vrlo vjerojatno je pretila, a vrlo vjerojatno je način života koji je do sad vodila krivi. Ono što je fantastično kod tipa 2 dijabetesa je to što se promjenom stila života može jako puno napraviti. Znači, promjenom prehrane, povećanjem fizičke aktivnosti si te osobe mogu pomoći. Kako onda izgleda vaš jelovnik? Sad me baš zanima, kad ste saznali dijagnozu, očito ste promijenili način života, pa evo, kako izgleda svakodnevica sa dijabetesom? Što jedete? Pa, svakako, svakodnevica je izazovna. Znači, mi u danu moramo donijeti jako puno odluka. I nekad moramo djelovati instinktivno, odnosno u trenu kad se nešto ovoga događa. Primjerice, ako smo na poslu, ako moramo, ne znam, trčati sa sastanka na sastanak, možda u tom trenutku ne stignemo jesti. Ali važno je ipak, unatoč svim tim izazovima, balansirati, odnosno dobro pripremiti se za dan koji nam slijedi. Znači, pripremiti si da imamo uredan doručak, ručak i večeru
i da bude prehrana što bolja, da ne bi uzrokovali sami da ne bi uzrokovali povišenje šećera u krvi. Gdje se sve savjeti mogu dobiti? Pretpostavljam kod vas u Savezu. Pa gdje još za sve one koji eto, možda i dobiju dijagnozu? Ovako, u Zagrebačkom dijabetičkom društvu nastojimo, mi to kažemo, biti produžena ruka klinikama. Odnosno, često puta doktori nemaju vremena za svoje pacijente, ne mogu im se toliko dugo posvetiti, pa mi nastojimo kroz svoje projekte obuhvatiti sve to i savjetovalište općenito o dijabetesu, ne samo za pacijente, nego i za njegovu obitelj, što je jer nema samo pacijent dijabetes, nego ima i obitelj, mi to tako kažemo. Pružiti psihološku pomoć i nutricionističko savjetovalište. Znači, to su svi neki aspekti koje pacijent mora imati da bi funkcionirao. I naravno, svi mi kroz kratko vrijeme možda se nekako ili kroz duži neki period se izgubimo, pa ponovno trebamo tu neku motivaciju dobiti kroz život. I u vašem društvu, vjerojatno i u svim ostalima, će se moći dobiti i najnovije informacije vezano i uz tehnologiju. Eto, to ja mislim da... Da, dobra stvar, dobra vijest i naravno vama želimo što više uspjeha i eto, samo hrabro naprijed. Hvala vam što ste došli. Hvala na dolasku. Hvala vama.